dragi milijunski gledatelji, sad sam tu u utvrdi Svetog Filipa u luci Lime koja se zove Callao. Tamo je u daljini Lima se nazire. Evo možemo vidjeti da je neki požar u Limi negdje. I ovo je dalje dakako Pacifik, Tihi ocean. Otok, pustinjski poluotok, ne znam kako se sad zove, se nazire i taj poluotok. Evo i tu vidimo brodiće. Brodiće, kajiće, jedrinice. Pozdrav, to je to, dragi prijatelji. Doviđenja.